Da, imaš. Pravo na rad je jedno od temeljnih ljudskih prava te se odnosi na sve osobe, uključujući i azilante i strance pod supsidijarnom zaštitom. Osim toga, ono je zajamčeno brojnim europskim, međunarodnim i nacionalnim dokumentima. Pravo na rad ne znači da ćeš dobiti posao, ali znači da imaš pravo tražiti posao ili se samo zaposliti. Neki primjeri samozapošljavanja su, na primjer, otvaranje krojačkog obrta, servise za popravak kućanskih aparata, bavljenje web ili grafičkim dizajnom. Ako imaš status azilanta ili stranca pod supsidijarnom zaštitom u Hrvatskoj, možeš raditi bez dozvole za boravak i rad ili potvrde o prijavi rada. Ako si nezaposlen, možeš pratiti oglase za posao ili se obratiti nekoj organizaciji koja pruža pomoć u nalaženju posla, na primjer Crvenom križu ili Isusovačkoj službi za izbjeglice. Imaš se pravo prijaviti Hrvatskom zavodu za zapošljavanje prema mjestu stanovanja. Djelatnici Zavoda za zapošljavanje ti mogu pomoći u traženju posla. Kao azilant ili stranac pod supsidijarnom zaštitom prijavljuš se u evidenciju zavoda osobno uz predočenje osobne iskaznice za azilanta ili stranca za supsidijarnu zaštitu. Djelatnici zavoda će ti reći koje još dokumente trebaš podnijeti. Ako imaš fakultetsku diplomu ili svjedodžbu o završenom školovanju, trebat ćeš ju prevesti i nostrificirati. Prije nego se zaposliš, možda ćeš morati proći određeni postupak natječaja i provjere specifičnih znanja zajedno sa drugim kandidatima koji se javljaju za određeni posao. Ti i tvoj poslodavac trebate dogovoriti sve detalje vezano za tvoje zapošljavanje na određenom radnom mjestu. To znači da ćeš sklopiti ugovor o radu, njime ćete detaljnije urediti vaš međusobni odnos, to jest tvoja prava i dužnosti kao radnika, ali i prava i dužnosti tvog poslodavca. Ugovor o radu se može sklopiti na određeno ili na neodređeno, na puno ili na nepuno radno vrijeme. Ako nisi siguran jesi li sve razumio te sadržava li tvoj ugovor o radu sve što treba, bilo bi dobro da se savjetuješ s pravnikom i to svakako prije nego potpišeš ugovor. Za izvršeni rad imaš pravo na primjerenu plaću. Ako radiš u otežanim uvjetima rada, prekovremeno, tijekom noći, nedjeljom, blagdanom ili nekim drugim danom za koji je zakonom određeno da se ne radi, onda imaš pravo na povećanu plaću. Neto plaća je iznos koji ti kao radnik primaš na svoj račun u banci. Taj iznos ti pripada nakon što se državi uplate potrebna davanja, a tu ulaze mirovinsko i zdravstveno osiguranje, porezi, prirezi. To se naziva bruto 1. Postoji nešto što se naziva bruto 2, a to je iznos ukupnog troška tvog rada za tvog poslodavca. Zato je jako važno da kad razgovaraš o visini svoje plaće, točno dogovoriš kolika će ti biti neto, a koliko bruto plaća. Ako nisi siguran da si sve dobro razumio, prije nego potpišeš ugovor o radu, zamoli pravnika da pogleda prijedlog ugovora. Svi radnici koji rade u Hrvatskoj imaju pravo na minimalnu plaću, a to je najniži mjesečni iznos takozvane bruto plaće koji se radniku isplaćuje za rad u punom radnom vremenu. Najniži mjesečni iznos bruto plaće u 2020. godini iznosi 4062 kune, a minimalna neto plaća za 2020. je 3250 kuna. To znači da ako si zaposlen na puno radno vrijeme, najniža plaća koju moraš imati i koja će se isplatiti na tvoj račun mora iznositi najmanje 3250 kuna. Ako si radio prekovremeno, po noći, nedjeljom, blagdanom ili nekim drugim danom za koji je zakonom određeno da se ne radi, povećani iznos koji zbog toga dobivaš ne ulazi u iznos minimalne plaće, već je to dodatni iznos koji ti treba biti isplaćen. Plaća se mora isplatiti do 15. dana u tekućem mjesecu za prethodni mjesec, ako kolektivnim ugovorom ili ugovorom o radu nije drugačije određeno. Primjerice, ako ste ti i tvoj poslodavac ugovorom o radu dogovorili da se plaća isplaćuje 20. dana u mjesecu. Iako je poslodavac dužan isplatiti ti plaću za obavljeni rad, može se dogoditi da ti ne isplati. Naravno, da bi dobio plaću morao si raditi cijeli prethodni mjesec onako kako je određeno ugovorom o radu. Poslodavac ti je dužan dostaviti obračun plaće, pa ako ti obračun nije dostavio, svakako ga to zatraži. To se odnosi također i na obračun neisplaćene plaće. Ima više načina kojima možeš ostvariti svoje pravo na plaću. Tako u roku od 15 dana od saznanja da ti plaća nije isplaćena možeš zahtijevati od poslodavca isplatu. Bilo bi dobro da ti taj zahtjev sastavi pravnik ili bar da te pravnik uputi kako taj zahtjev treba izgledati. Ako ti tvoj poslodavac u roku od 15 dana od kad si mu dostavio zahtjev ne isplati plaću, možeš u roku od 15 dana pokrenuti sudski postupak.
Postoje i drugi načini da poduzmeš nešto protiv poslodavca koji ti nije isplatio plaću, a trebao je, i za informacije se možeš obratiti udrugama koje pružaju besplatnu pravnu pomoć. U tvoje radno vrijeme ulaze sati koje moraš provesti na poslu radeći. Ako radiš puno radno vrijeme, tada u pravilu radiš 8 sati dnevno. Imaj na umu da ako radiš najmanje 6 sati dnevno, za vrijeme rada imaš pravo na stanku od najmanje 30 minuta. Stanka od 30 minuta ulazi u radno vrijeme, imaš pravo i na tjedni odmor, s time da tvoje puno radno vrijeme ne može biti duže od 40 sati tjedno. Ako radiš manje od toga, tada radiš nepuno radno vrijeme. U radnom vremenu si obvezan obavljati poslove prema uputi svog poslodavca, bilo na radnom mjestu ili na nekom drugom mjestu koje poslodavac odredi. Da, za svaku kalendarsku godinu imaš pravo na plaćeni godišnji odmor u trajanju od najmanje 4 tjedna, a ako se prvi put zapošljavaš ili između dva posla nisi radio duže od 8 dana, imaš pravo na godišnji odmor nakon što 6 mjeseci neprekidno radiš kod određenog poslodavca. Za vrijeme dok koristiš godišnji odmor imaš pravo na plaću. Ako imaš pitanja vezano za ostvarivanje prava na rad, možeš se obratiti Hrvatskom crvenom križu, Isusovačkoj službi za izbjeglice, pravnicima Hrvatskog pravnog centra ili drugim organizacijama koje se bave zaštitom izbjeglica.